Poštovani gledatelji, dobrodošli u zadnje ovo tjedno izdanje emisije Zoom Zagreb. Pogledajte što smo vam za danas pripremili. Početak službene predizborne kampanje, kandidate, programe i ostale aktualnosti tjedna komentira novinar Željko Matić. Što će se zbivati s famoznim razdjelnicima nakon suspenzije odluke o njihovoj ugradnji do kraja 2016. godine? Gost je ministar gospodarstva Tomislav Panenić. Za početak vijesti. Dugo najavljivani plan gospodarenja otpadom skinut je s današnjeg dnevnog reda sjednice vlade. Neusvajanjem plana HDZ je pokazao kako je stao na stranu pojedinačnih interesa, a na uštrb javnog, tvrdi MOST-ov ministar zaštite prirode i okoliša Slaven Dobrović, naglašavajući da je on trebao donijeti ekonomski održiviji sustav na način da se otpad tretira ne kao smeće, već kao izvor sirovina. HDZ-ov predsjednik Plenković još je jučer najavio kako njegovi ministri neće podržati plan, jer smatra da ga treba donijeti nova vlada, a neusvajanje plana odmah je izazvalo negativne reakcije, osobito brojnih pobornika održive politike gospodarenja otpadom, kao i brojnih aktivista. Milan hashtag premijer Bandić nositelj je liste koalicije za premijera u drugoj izbornoj jedinici. Iza njega slijede Željko Lacković, gradonačelnik Đurđevca, Jurica Šojić, predsjednik HSS-a Stjepan Radić, Sandra Perković, Zlatna Olimpijka i još 10 imena koja će na izborima 11. rujna građani istočnog dijela grada Zagreba, istočnog dijela Zagrebačke županije te oni Koprivničko-Križevačke i Bjelovarsko-Bilogorske moći zaokružiti ako im se svidi vizija države vođene Milanom Bandićem. Zamislite u jednom danu posjetiti vatrogasce ljeti na otoku, održati sjednicu vlade u Kninu i večerati na travu Zagreba. I dislocirati sve ministre u Hrvatskoj, poljoprivredu Osijek, regionalni razvoj Pulu, turizam u Dubrovnik, branitelje Vukovar, obranu u Kninu i tako dalje. Lojalnost i odanost braniteljima, beskompromisni te bez dlake na jeziku brigadir Miodrag Demo pokazao je zadnjih 16 godina vodeći braniteljski resor u metropoli. Sa suradnicima je zagrebačkim braniteljima osigurao nadstandard u odnosu na druge dijelove Lijepe naše. Veće naknade, bolju zdravstvenu i socijalnu skrb i još mnogo toga. Sada taj uspjeh i model kao kandidat Bandićeve koalicije u 6. izbornoj jedinici želi prenijeti na cijelu Hrvatsku. Veći budžet resornog ministarstva, blokada pregovora Srbiji ako ne povuku sporni zakon zvan Mini Haag, jedinstveni zakon o pravima i gradnja braniteljskih domova diljem zemlje samo su neke od smjernica njegova programa. Prijatelji, ja sam vi, a vi ste ja. I to je moj moto i tako će biti. Sve ono što bude vama na umu, ja bi to napravio na drumu. Ako neki paragraf ili neka uredba sa zakonskom snagom, pa i zakon, je protivno interesu hrvatskog branitelja, onda ga treba promijeniti. A to se mijenja u proceduri predlogom premijera prema Saboru i to traje na Markovu trgu od vlade do Sabora i do prve sjednice Sabora. U Hrvatskoj je trenutno 330 tisuća građana pod ovrhom, a preko milijun ljudi direktno je pogođeno ovršnim sustavom koji je u potpunosti postavljen da zadovoljava financijske interese javnih bilježnika, odvjetnika i vjerovnika. Tvrde iz koalicije nema prodaje. Stoga su njihovi članovi jutros pred zgradom FINE izveli simboličan performans prikupljanja novca za ovu financijsku agenciju koju terete za hladno izvršavanje bankarske egzekucije hrvatskog naroda.
Iz koalicije koju čine nezavisna lista Stipe Petrine, Slobodna Hrvatska, Pokret zajedno i ORAH poručuju kako namjeravaju uspostaviti pravni i financijski suverenitet, promijeniti ovršni zakon, prekinuti protuustavno zaduživanje građana i poništiti pretvorbu i privatizaciju, te najavljuju nastavak prosvjednih aktivnosti bez obzira na ishod nadolazećih izbora. Umjesto da dvije političke stranke, vodeće političke stranke sa svojim političkim partnerima, pomognu tim ljudima, one su donijele i provode zakon, ovršni zakon, koji uništava, dakle, te ljude, koji za 200 kuna izbacuje ljude na ulicu, ljudi ostaju bez svojih domova. Vrijeme sutra bit će pretežno sunčano, a ujutro mjestimice, magla i niski oblaci. Vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 16, a najviša dnevna oko 28 stupnjeva Celzijevih. S nama je u studiju naš komentator tjedna, odnedavno i voditelj emisije Zoom Zagreb, kolega Željko Matić. Dobro nam došli u emisiju. Dobar dan, pozdrav gledateljima. Evo, kolega Matić, Hrvatska je briljira na olimpijskim igrama ove godine. Imamo 7 medalja trenutno, od kojih je 5 zlata, a još 2 su nam zagarantirane, još se čeka. Vaterpoliste se čeka i Filipa Hrgovića, ako se ne varam. Samo nismo sigurni kojeg sjaja će biti te medalje. A možda i Blanka Vlašić. Pratite li olimpijadu i što kažete na ove uspjehe? Pratim, ali odmah na početku da kažem, sve što bih mogao reći zapravo bi stalo u jednu jedinu riječ. Da čestitam tim ljudima na izvanrednim uspjehima, da mi je drago, kao i vjerujem svima u Hrvatskoj, zbog toga, ali ne bih se usudio nešto posebno analizirati. Iskreno govoreći, do pobjede i zlatne medalje našeg Glasnovića, ja sam mislio da je trap mjesto gdje se odlaže krumpir. Nisam ni znao zapravo o čemu se radi. Sad vidim da su odjednom svi postali strahovito veliki stručnjaci i za bacanje koplja, i za bacanje diska. Moram priznati, meni je to sve donekle strano. Impresionira činjenica, pogotovo na primjer u jedrenju, da smo osvojili zlatnu medalju nasuprot jednom Novom Zelandu koji u to ulaže 100 milijuna eura. Ukratko, čestitam još jednom, a očito i ovi uspjesi pokazuju jedno. Nije u šoldima sve. Bi li se trebalo ulagati više u hrvatske sportaše i sport općenito kad nas oni već svojim uspjesima čine tako prepoznatljivima u svijetu? Očito da da. Ja mislim da se i sad ulaže, možda nedovoljno, ali da se ulaže recimo i na jedan krivi način. Recimo, meni je neshvatljivo da je značajan dio sredstava Hrvatskog olimpijskog odbora, dakle novca poreznih obveznika, odlazi na nešto što se zove sportska televizija, koja recimo s ovom olimpijadom nema nikakve veze. Ništa, idemo mi na naš prvi prilog, pa nastavljamo dalje sa razgovorom. Upravo tako. Kad igre počnu. Taman kad ove velike sportske olimpijske ulaze u svoju završnu etapu, broje se posljednji dan i dijele preostale medalje, ovdje u Domaji službeno su počele one političke, predizborne i trajeće do 11. rujna, točnije 9. rujna u ponoć, kada počinje izborna šutnja. Kampanja će biti redovna, neće biti govora ustašama, četnicima i partizanima, to nas ne interesuje, samo nas cisne, interesuje ekonomija. I da idemo sa ekonomijom naprijed, da se ravnamo sa drugim državama u Europi. A ostalo treba sve pustiti, kraj da to nama ne treba. Državno izborno povjerenstvo objavilo je kako će se za 151 saborsko mjesto boriti 2456 kandidata na 177 kandidacijskih lista. Najviše je lista u prvoj izbornoj jedinici, njih 19, najmanje u devetoj 13. Ovo su ujedno i najstariji izbori posljednjih 16 godina jer je prosjek životne dobi kandidata oko 48 godina. Očekujem dosta nepošteno. Vjerujem da će pobijediti bolji. A za me... biti udarac ispod pojasa, ideološka pitanja, gospodarska? Biće i gospodarski i ispod pojasa sigurno i ideološki. A i sama kampanja biće najduljeg roka trajanja, čak 25 dana. Hvar, Varaždin, Osijek, gradovi su koje su HDZ, Narodna koalicija i Most odabrali kao startnu poziciju za početak kampanje, dok je prvi dan službene kampanje Milan hashtag premijer Bandić iskoristio za otvaranje radova na Zagrebačkom Brelovodu kao i posjet Svetom Filipu i Jakovu te Drnišu.
Za ove izbore stvorili su se i neki novi savezi, pa su se tako udružili Živi zid, Udruga Franak i stranka bivših mostovaca Promijenimo Hrvatsku, a desnica se podijelila u dvije koalicije, Domovinsku u kojoj je HSP Ante Starčević i Pomak na čelu s Hrvatskom strankom prava Danijela Srba. Male stranke dakle su korist i potvrđuju iskorak Hrvatske i rast na putu u demokraciju. Iz tog razloga svakako treba poticati i dakle pozdraviti takav način. Međutim, čini mi se da je niz tih manjih stranaka oformio se ili formirao dakle koalicije kako bi dobili što bolji rezultat na izborima. Međutim, hoću reći da mi se čini da su se oformili i osvijestili tek neko kratko vrijeme u oči samih izbora, stoga nisam sigurna kakav će rezultat polučiti. U oči službene kampanje, nakon punih 13 godina, na državnoj su se televiziji Urbi et Orbi prikazali šefovi dviju najvećih političkih stranaka, Zoran Milanović i novo ustoličeni gazda HDZ-a Andrej Plenković. Dokazano nesposobnog i nedokazano sposobnog. Od cijele debate možda je ipak najvažnije da se uopće dogodila, a što se sadržaje tiče u debatama nakon nje, načelni je zaključak ista meta, isto odstojanje, pa je teško očekivati da su Milanović i Plenković uspjeli pridobiti ikoga izvan svog uobičajenog biračkog okruženja. Malo smo se odvikli tog načina gdje ljudi razgovaraju, međusobno odgovaraju na nekakva pitanja i tako. Nadam se da će biti još debata do kraja. I da će ljudi na osnovu upravo tih debata uspjeti steći onaj završni osjećaj koji je bio bolji. Da će uspjeti steći taj završni osjećaj da bi trebali izići na izbore i dati svoj glas, ne moraju za njih dvojicu, ali mogu dati za nekoga trećega. Mislim da je taj format sa dirigiranim vremenom za davanje odgovora zapravo onemogućava čovjeka da stekne neki širi dojam o bilo kojem od sudionika. E sad svi kažu to su dva ista briselska đaka, pa Milanović je agresivan, a Plenković je neodlučan. To je epitet koji se Milanoviću pridaje odavno, dakle on zapravo u ovakvom formatu nije imao niti šanse taj epitet maknut, on je sad tu svoju asertivnost držao u nekakvim okvirima koji su bili prihvatljivi, pa svi kažu Milanović se nije iznervirao. Onda kažu Plenković je bio dosadnjikav, malo ko kuhana noga, bio je, ja bih rekla, on je bio u početku i malo suzdržan jer je njemu to ipak prvi put. U svakom slučaju, sljedećih 25 dana Hrvatska će biti premrežena političarima i političarkama svih boja, doduše političarkama puno manje jer se ponovno nije zadovoljilo 40%. Obećaje se sve od smanjenja PDV-a i ostalih poreza preko brige za demografsku obnovu pa do famozne kurikularne reforme. Ideologija je barem zasad pogurnuta u drugi plan, no ne treba brinuti kad usfali tema, tu su uvijek ustaše i partizani, a može i UDBA, Perković ili lustracija. Evo, čuli smo svašta u prilogu, ali ja bih da krenemo s debatom ako nemate ništa protiv. Nakon dugo godina održana je takva jedna debata među čelnih ljudi HDZ-a i SDP-a. Je li to već iskorak u komunikaciji što između tih dviju stranaka, što u njihovoj komunikaciji prema javnosti? Je li pohvalno što se uopće dogodila ta debata? Naravno da je pohvalno. Ona znači sigurno iskorak i jedne nove demokratske standarde. Ja čak mislim da bi Državno izborno povjerenstvo, koje očito samo figurira u cijelom izbornom procesu, recimo trebalo pokrenuti inicijativu za sve iduće izbore i da bi ovakve debate trebalo učiniti obvezne. Naravno, svi oni koji su očekivali da će se u samoj debati otkriti nešto naročito novo, koji su zapravo debati davali značaj proročke objave, nisu bili u pravu. Tako da je na neki način i sama debata, održavanjem debate, ona je sama isto tako demistificirana. Ali mislim da je to standard ispod kojega ne bi trebalo ići. Očito su debate dosta ozbiljna stvar, jer vidimo da je ovo jedina koja će se uopće održati. Zoran Milanović, koji je stalno pozivao da na Karamarka na debatu, zapravo u ovom trenutku je rekao što je rečeno, rečeno je, ja više ne izlazim. Sad naravno, ako imamo vremena, možemo izanalizirati zašto je zapravo do ovog, po meni, naglog obrata kod Milanovića i došlo. Dakle, ako pogledamo samu debatu, ona je zapravo u prvom dijelu je nesumnjivo uvjerljiviji bio Zoran Milanović. Što je vrijeme teklo dalje, trajala je, ako se ne varam, skoro 2 sata, je zapravo sve više se Plenković tu
bolje snalazio, znao je odgovoriti. U prvom dijelu je recimo na neke činjenice koje su bile iznesene od strane Zorana Milanovića, on uopće nije poentirao, iako je mogao, recimo, od afere Madison drugo, svi ti podaci, te brojke s kojim je zasipao Zoran Milanović svog oponenta, zapravo i nisu bile toliko provjerljive, niti toliko točne, postojale su i druge brojke s kojim se moglo parirati. Plenković je to odšutio, ja mislim, jednim velikim dijelom što i nije bio najbolje pripremljen za ovu debatu, i drugo što čovjek duže vremena izbiva iz Hrvatske, pa zapravo ono što prosječan novinar ima saznanja o tome, on očito nema. Međutim, u drugom dijelu je to već postao ravnopravan dvoboj i ja mislim da bi u nečem, što bi ujedno mogli nazvati, treće poluvrijeme, kad bi ga bilo, očito Plenković dobio tu prevagu. Mm-hmm. Upravo zbog tog meni se čini da je to razlog zbog čega Zoran Milanović odustaje od daljnjih debata. Drugo, tu su i ova recentna ispitivanja, ukoliko su točna, koja su se danas pojavila u, mislim, Jutarnjem listu, da je zapravo ta prednost koja je bila od nekih 10, po nekima čak 12 postotnih bodova u odnosu SDP-a, odnosno Narodne koalicije, u odnosu na HDZ, da ona polako kopni i da je ona negdje između 4 i 5. A do izbora je još relativno dosta, skoro 3 tjedna. Rekli biste da je razlog, između ostalog, to što je Milanović odustao od daljnjih debata i sučeljavanja. Hoće li mu to ići ne u prilog, nego protiv njega? Pa u neku ruku, ako bi sad govorili o vjerodostojnosti, ako ste cijelu prošlu kampanju vodili na sloganu iziđi i bori se, dakle, ako ste zagovarali doslovce do besvijesti ta sučeljavanja, onda se postavlja pitanje, nema valjanog objašnjenja. Objašnjenje koje dolazi iz SDP-a je sve smo si rekli pa si nemamo što dalje reći. Najprije, politika je jedan dinamičan proces i ne možete ono što ste rekli prije tjedan dana da vrijedi za narednih 10 mjeseci ili 10 godina. Druga stvar, isto tako je netočno da su si sve rekli. Naime, ova debata je, ne bih htio kritizirati kolegu Togonala, očito je to bilo dogovoreno unaprijed, onemogućavala voditelje, dakle novinare, da postavljaju nekakva podpitanja. Činjenica je da su jedan i drugi sugovornik izgovorili stvari koje nećemo nazvati lažima, nego blagorečeno neistinama. Voditelji, za koje sigurno znam da raspolažu tim podacima, zapravo očito voditelji po dogovoru nije smio ili nije htio iz nekih posebnih razloga upozoravati da to jednostavno nije tako. Mm-hmm. Dobro, a što je sa tih trećih opcija, odnosno čelnicima trećih opcija koji nisu uopće suočeni u takvoj jednoj debati? Jesu li trebali biti pozvani, recimo, gospodin Božo Petrov, gospodin Vilibor Sinčić? Bi li to onda bila jedna prava demokratična rasprava? Ja mislim, pazite, da mi se moramo dogovoriti o nečemu da političke stranke trebaju i prestanu uređivati političke emisije. Dakle, i emisije bilo kakve. Ako je procjena određene kuće da u ovom trenutku postoji najveće zanimanje za sraz upravo dvojice kandidata, onda je to njihova procjena i oni zato mogu snosit će odgovornost u gledanosti. Mi smo, nažalost, imali prijašnjih godina, dakle, situacije gdje se predizborna kampanja pretvarala u želim i ja svojih 5 minuta. Mi smo imali koje kakve čudake, ljude za koje nikad niste čuli ni znali, koji su ravnopravno tretirani kao i osobe koje su imale realne šanse da postanu premijeri. Imali su isto vremena, dapače, u tim debatama bi bili najgrlatiji i najglasniji, pa oni koji su imali realne šanse da osvoje izbore nisu zapravo dolazili ni do izražaja. Što bi se tu moglo napraviti? Recimo, moj bi prijedlog bio da javna televizija osigura ravnopravan tretman ako treba svima, ali pod uvjetom da svi od onih koji sudjeluju u tom procesu polože određeni dio novca, dakle, recimo 100.000 eura, te ukoliko ne prijeđu izborni prag, da zapravo taj novac ostaje državi. Dakle, ako koristite javni resurs, onda ga izvolite i platiti ako ga mislite bagatelizirati. Mislim da bi to bilo rješenje, jer ono što smo imali do sad na javnoj televiziji, što će se naravno, jer ostali su isti ti propisi i sada, da imate ljude koji defiliraju ekranom i svakom se da 5 minuta da zapravo nešto kaže, niti on ima što reći u 5 minuta, niti to, po Bogu milog, i ko gleda. U tom smislu mislim da je ovaj potez
Hrvatske televizije, on je ostalom bio izvan službene izborne kampanje, sasvim programski opravdan. O tome govori i gledanost. Istina, nije to gledano kao Hrvatska Portugal, ali to je druga priča. Dobro, u mnogim analizama kasnije nakon debate moglo se pročitati da niti jedan niti drugi kandidat nisu zapravo vjerojatno ovom debatom pridobili ikoga od novih birača, osim onih koji bi i onako glasali za njih. Što vi mislite o tom? Pa ja se ne bih složio s time, jer ako je vjerovati ovoj anketi koju je SDP radio za sebe, očito do nekakvih pomaka je došlo. Dakle, vi imate situaciju da je nakon ostavke Karamarka, dakle, nakon smjene Karamarka, HDZ se spustio gotovo na najnižu povijesnu razinu od 20%. Kasnija recentna istraživanja koja su rađena pokazuju da HDZ raste. Po ovim najnovijim, da se približava HDZ-u, dakle, SDP-u. Dakle, vi imate jednu situaciju da je jedan čovjek, da se razumijemo, nije to moja glasačka opcija, uspio u nekih mjesec dana ono što je najbitnije u izborima, dakle, ne razlika, nego preokrenuti trendove. I u tom smislu mislim da u SDP-u mogu biti zabrinuti. Jer da se razumijemo, i ja sam mislio prije dva mjeseca da će ovi izbori biti izbori pro forma. Jer bilo je teško očekivati da će nakon svega što se dogodilo u posljednjih 9 mjeseci HDZ uspjeti se oporaviti. Očito taj oporavak traje. Bivša premijerka Jadranka Kosor rekla je kako ju je Zoran Milanović čak iznenadio svojim pomirljivim tonom i pristupom. Jeste li vi možda očekivali, kao i mnogi, da će on biti još bahatiji i agresivniji u nastupu, kako smo obično od njega to naviknuli? Uostalom, on je kao da je više pokazivao to da si je nekad bio dobar sa Andrijom Plenkovićem nego što je to gospodin Plenković htio pokazati na van. Ili se to samo nekima učinilo? Što se tiče bivše premijerke Jadranke Kosor, ona je konstantno iznenađena i uvrijeđena. Dakle, činjenicom nju je iznenadilo sada. Najprije su je iznenadilo što su je izbacili iz HDZ-a, sad je strahovito iznenađena, još više uređena što je ne zovu dalje, što je ne zovu natrag. A što se tiče tona samog Zorana Milanovića, on se i u ovom sučeljavanju ponašao pomalo paternalistički. Dakle, on očito ima taj jedan, vi ste mlađi pa se ne sjećate, taj jedan sindrom, ja ga zovem sindromom Dobroslava Parage, gdje svaka rečenica počinje ja pa ja. To ja pa jakanje koje je donekle iritantno. Drugo, to je jedno dociranje koje je nekad apsolutno neutemeljeno. Meni je bilo prestrašno, igrom slučaja radim na jednom projektu pa nešto znam o tome, dakle, nisam stručnjak za to, da je on Poljacima za majku Isusovu spočitnio nedostatak antifašizma. Dakle, državi koja je prva napadnuta, najprije od Hitlerove Njemačke, pa onda od Sovjetskog saveza, koja je imala dva pokreta otpora, čiji su borci, dakle, tijekom Drugog svjetskog rata izvučeni, najprije preko Besarabije, kasnije onda preko čak Teherana, čiji su borci završili njih čak 158.000 na prvim linijama fronta u britanskoj vojsci. Što to treba Zoranu Milanoviću? Pitaj Boga, isto ko je činjenica da je rekao da u Finskoj nema građanskog rata. Dakle, ja ne mislim da je taj ton bio strahovito pomirljiv, ali je ono što je sad činjenica, ako imate nasuprot sebe jednu pristojnu osobu s kojom zapravo ste jedan dio vremena i radili, dakle, nemate nasuprot sebe Karamarka, nemate nasuprot sebe Papka. Baš sam htjela reći, vjerojatno debata s Tomislavom Karamarkom ne bi tako izgledala. Nasuprot sebe nemate Papka, kao što on govori o HDZ-ovcima, onda je i taj ton nužno drugačiji. Ali ja kažem, ovdje se osjetio taj jedan paternalistički odnos, kao ti si mali dečko, ja bi s tobom još i koalirao, svojom strankom ne bi, ja onako sve znam, a ti se tek moraš naučiti. Bojim se, kažem, da s takvim nastupom će Narodna koalicija jednu sasvim izglednu pobjedu koju je imala prije mjesec i pol dana dovesti u pitanje. Jedna od zanimljivih izjava nakon debate što se provlačila medijima bila je kako je Andrej Plenković rekao kako on nije voljan prepustiti svoje, odnosno mjesto premijera, gospodinu Božu Petrovu. Jeste. Što je? I tu je zapravo... Što to govori o novom HDZ-u? Znači... Pa, govori o novom HDZ-u zapravo sljedeće. Naime, taj novi HDZ, koliko god se sada sve gledalo kroz, recimo, prizmu Hasanbegovića, pa kroz prizmu Brkića, pa ćemo obično reći, joj, ostali su ti ljudi. Činjenica je da je ovih mjesec dana taj HDZ pod Plenkovićem, bar ljudi su ostali, da se razumijemo, više manje isti, ali po nastupu kompletno promijenjen.
Mi dakle više u javnim nastupima nemamo derneke gdje polupijani sudionici plešu sa bocama na glavi, nego imamo recimo jedno uljuđeno predstavljanje programa. Mm-hmm. Dakle, mi jednostavno, druga stvar, ono što je bitno i mislim na čemu bi se zapravo trebalo fokusirati je, ja osobno mislim da kad je u pitanju program, program se da iščitati, dakle, iz izbornih listi. Kao što se ekonomska politika da iščitati iz dokumenta koji se zove državni proračun. Nažalost, nismo dobili prijedlog ni od jednog ni od drugog. I vi kad pogledate te izborne liste, onda vidite da je zapravo Plenkovićev HDZ ide dijametralno drugačije od Milanovićevog SDP-a, odnosno Narodne koalicije. Ljudi koji su bili ključni ljudi u Karamarkovom HDZ-u, njih ili nema, dobar dio ministara uopće nema, ili su oni zapravo oko petog, šestog, eventualno četvrtog mjesta, uz izuzetak ovog nesretnog Hasanbegovića koji je na trećem, da oni zapravo je to Plenković pokušava u granicama, naravno, svojih mogućnosti, ne može počistiti sve, promijeniti zapravo sve što je zatekao od Karamarka. To su zaista novi ljudi. Ono što mene, kažem, brine na određeni način, mi se čini političkim nesuvislim, da Zoran Milanović pokušava s istim ljudima s kojim je zapravo u studenom prošle godine, budimo realni, izgubio izbore, sama činjenica da ih niste dobili znači da ste ih izgubili, dakle, izgubio izbore, pokušava s istim ljudima ostvariti različiti rezultat. Meni je kristalno jasno da je on kao predsjednik stranke trebao zadržati čelnu ulogu i kandidirati se za premijera, ali inzistirati da izuze Tihomira Jakovine koji je zbog tih afera mora odstupiti pod pritiskom javnosti, a vjerovatno zbog toga se računa na glasove sela i seljaka, a tamo Jakovina stoji nikako, da je zapravo ostao s istim ljudima. Meni se to čini na neki način samoubilačkom politikom. Mm-hmm. Idemo na naš sljedeći prilog. Milanović u Varaždinu, Plenković pristao u Starom gradu na Hvaru, Ivan Vilibor Sinčić u Vukovaru, Božo Petrov u Osijeku, Milan Bandić na putu iz Drniša u Zagreb. Ovo nije izvještaj o kretanju brodova iz nekad popularne pomorske večeri. Oni su, nažalost, rasprodani. Već jučerašnja ruta hrvatskih političara koji su prvog službenog dana predizborne kampanje započeli krstarenje lijepom. A neslužbena kampanja već uvelike traje. Šefovi najvećih stranaka već su odradili sučeljavanje i pitanje je hoće li ga u takvom obliku uopće više biti. I crkva je već svoje rekla o izborima. Poruka je koliko god uvijena više nego jasna. I glasi, leve i ti ne. Iako sve relevantne stranke ističu okrenutost gospodarstvu, ideološke teme su dominirale pred kampanjom i teško će se moći zaobići i u samoj kampanji. Unatoč Bandićevom proglasu, ratu Ustaša i Partizana za sad nema kraja. I sam Bog zna hoćemo li do njezinog kraja saznati još čiji je djed bio na čijoj strani. Za sada je, kako smo mogli razabrati iz predizbornog sučeljavanja, idealna kombinacija ako je jedan bio Ustaša, a drugi Partizan. Inače, ovo su deveti i prvi prijevremeni parlamentarni izbori koji su uslijedili nakon, već po svima neuspjelog eksperimenta koalicije HDZ-a i Mosta, koja je iznjedrila nestranačkog premijera da bi ga kasnije HDZ, što je do sada u povijesti parlamentarne demokracije nezapamćeno, uz pomoć opozicije srušio. U normalnim okolnostima ovo bi bila presudna činjenica za ishod izbora, jer bi bilo razumno pretpostaviti da će birači takav avanturizam kazniti. No rušeći svoju vladu, Karamarko ruši i sebe, a novi predsjednik HDZ-a Plenković pere ruke od ovog šlamperaja. U Mostu tvrde da su oni do zadnjeg bili uz premijera, a ni u SDP-u, valjda zato jer glavni akteri više nisu na sceni, ne poentiraju previše na ovoj bizarnoj epizodi. Zato se bar na riječima svi okreću gospodarstvu i boljem životu. Obećanja pršte na sve strane. Otvorit će se stotine tisuća radnih mjesta. Sva socijalna prava ostaju i još će se povećati. Mirovine također. Porezi će zanimljivo padati. A obrazovanje, ulaganje u zdravstvo i znanost će rasti. Zaustavit će se odlazak mladih u inozemstvo. Deblokirani će ponovno otvoriti račune. Zaduženima će se oprostiti dugovi. A investitori će valjda baš zato nahrupiti u Hrvatsku. Ukratko, Hrvatska će tako nakon 11. rujna postati mali raj za veliki odmor. Zašto to nije postalo do sada i tko će to sve platiti, odgovora za sada nema. Neću gledati ko je zgodniji ili ko je ljepši nego nekoga koji će nešto predložiti da nam bude konačno malo bolje. Za mene će biti presudno ne ideologija, nego šta žele napraviti za običnog čovjeka. Njihov program, ne? To će biti jako važno. Vi vjerujete u to što će biti napisano, da će biti izvršeno?
Pa neću glasati za... Glasat ću za ono, već sam odabrao za koga ću glasati. To će biti njihovi programi, ali u biti oni nemaju programa. Oni imaju samo floskule koje nude bez programa, bez ičega. Pa smjernicama ekonomije, a ne nikakva frizura, ni priče, ni demagogi. Oni koji budu nudili zapošljavanje mladima, znači prosperitet. Ali svi nude zapošljavanje, ovi malo manje, ovi malo više. Znači... A znači da lažu. Da. Onda ići na izbore, ako lažu. Ako lažu, ja mislim da neće izići. Ali trebali bi baš zato. Da. Pa presudit će oni koji budu uvjerljiviji što se tiče ekonomskog programa. Znači... Ko su vam uvjerljiviji trenutno? Pa po meni ja sam po prirodi desničar. Desna strana je uvjerljivija uvijek. Što se tiče samih slogana i poruka koje bi trebale privući birače, one su više manje neatraktivne. Bandiću se doduše ne može osporiti jasnoća. Čovjek jednostavno želi biti premijer. Jedini je problem što se na izborima premijer ne bira, pa je tako za posljednjeg nametnut politički anonimus. HDZ ide s porukom vjerodostojnost, što će mnogi protumačiti prije kao obračun s vlastitim nasljeđem, a ne s političkim protivnicima. Narodna koalicija na čelu s SDP-om nudi siguran smjer. Smjer je doduše uvijek siguran, sve drugo je vrludanje, a pitanje je samo hoće li biti krivi ili pravi. Uopće razlike u programima su toliko zanemarive da se neke od stranaka poput SDP-a i Mosta optužuju za prepisivanje. Što se tiče anketa, one za sada daju prednost Narodnoj koaliciji na čelu s SDP-om. Za vratom im je HDZ koji na izbore ide sam, a treći je Most. Izborni prag prelazi i Živi zid, blizu je i Milan Bandić. Ankete treba uzeti s rezervom jer su napravljene na jednoj, a zastupnici se biraju u 10, odnosno 11 izbornih jedinica. Iako iz njih za sada teško možemo iščitati konačni rezultat izbora, one govore nešto o samim trendovima. Donedavno se činilo da je pobjeda Narodne koalicije neupitna, pitanje je samo s koliko razlike, ali sve govori da će i ovi izbori biti neizvjesni, te da bi poslije izborne aktivnosti mogle biti zanimljivije od samih izbora, kao što je uostalom bilo i prošli put. Kampanja kod nas obično podrazumijeva ta neka klasična prljava prepucavanja, nadmetanja, nerealna obećanja, ali to izgleda kod ljudi najbolje prolazi na kraju jer stalno biraju jedno te iste opcije. Što vi mislite? Pa ja najprije mislim da kampanje u Hrvatskoj nisu u nekakvim gledano u svjetskim okvirima uopće prljave. Mm-hmm. Dakle, prljava kampanja... Znači ima i gorih. Ima ih i gorih. Pa recimo kampanja koja se upravo vodi u najmoćnijoj državi svijeta, dakle u Sjedinjenim Američkim Državama, je sigurno prljavija nego ova. Po meni, kad govorimo o prljavoj kampanji, bi zapravo bilo fabriciranje dokaza, iznošenje laži, podmetanja, izmišljenih afera, ne znam što. Svega tog zapravo u Hrvatskoj nema. Ako se pod prljavom kampanjom smatra da zapravo, ako ja kod političkog protivnika tražim slabe točke i ukazujem na njegove slabe točke, a to jednostavno se ne mogu složiti da je to prljava kampanja. Dakle, smisao kampanja jeste da sebe prikažem u najboljem mogućem svjetlu, a da zapravo protivniku pronađem slabe strane. U tom smislu, mislim da naše kampanje apsolutno nisu prljave. Ono što je, na primjer, iritantno u ovoj kampanji, o čemu smo govorili u ovoj emisiji, što je jedna prljava stvar. Dakle, mi imamo jednu ogromnu aferu u dvije institucije koje bi trebale jamčiti legalnost izbora. Dakle, Ustavnom sudu i Državnom izbornom povjerenstvu, gdje su članovi tih dviju institucija, kažem, o kojima zapravo ovisi legalnost samih izbora, ozbiljno osumnjičeni da su primali mito kod Hypo banke. Dakle, njih se u njihovo ime se spominje pred austrijskim sudovima, a da se ni jedna stranka, što smo imali prilike svjedočiti u ovom studiju, ne želi jasno odrediti o njihovoj daljnoj sudbini. Mm-hmm. Dakle, ovo što se tiče ne vidim. Druga stvar, ovo što vi govorite, naravno da mi ovdje svjedočimo jednom teškom populizmu i nerealnim obećanjima. Kad govorim, svi su odjednom strahovito zainteresirani za sudbinu slabih, nemoćnih ljudi koji su propali to. Naravno, i ja sam, pretpostavljam i vi, nismo zvijeri, nego smo ljudi i trebamo biti solidarni. Međutim, optuživati recimo banke da su krive za bilo čiji bankrot. To jednostavno nije točno. Mi živimo u svijetu u kojem su ljudi voljni prokockati imovinu svoje obitelji, a da za to zaista nisu krive banke. Da li ćemo mi ljudima koji su pasionirani kockari otpraštati dugove? Ili ćemo kocku kao ovisnost liječiti? Ili ćemo je
što smo mogli svjedočiti protekli mjesec, reklamirati otvaranje kockarnica u Zagrebu. To, na primjer, zanimljivo nije uopće tema kampanje. Dakle, ja jesam da se brine o socijalnim slučajevima, ali da ta briga bude individualizirana. Da vidimo da li se neko upropastio zbog toga što je ne njegovom krivnjom propalo njegovo poduzeće ili se upropastio zato jer je mimo ikakve zdrave ekonomske logike podigao kredit, otvorio kafić, iako je znao da mora plaćati mjesečnu najamninu od 10.000 eura i da se to u startu ne može isplatiti. Dakle, druga stvar, što ovo sve skupa postaje zaista simptomatično ozbiljno. Kakvu mi poruku šaljemo? Dakle, što to znači ako ćemo mi održavati izbore svake godine da niko više ne mora plaćati režije? Sumijete, ovo su dosta, dosta ozbiljne stvari i ja mislim da se pod firmom brige za, bojim se da se pod firmom brige za zaista one kojima je to potrebno, onima koji su to potrebiti, a potrebiti ne znači niš drugo nego siromašni, da zapravo mi gajimo i onako lošu kulturu plaćanja i da ćemo na kraju dovesti sebe u situaciju da će se i oni ozbiljni platiše, na kraju ljudi koji plaćaju svoje račune, a zanimljivo, među njima su u postotku najviše upravo penzioneri i oni koji krpaju kraj s krajem, da ćemo dovesti pitanje da će se ljudi pitati ko je ovdje lud, zašto bi više uopće iko išta plaćao. Dakle, činilo bi se puno pametnije da se umjesto ovih obećanja oprostit ćemo vam ovo, ne morate imati legalni priključak, naime, nema besplatnog ručka. Ako ne plati, čak i onaj najsiromašniji, platit će neko drugi. Ali bojim se da će broj onih koji ne plaćaju ovakvom politikom biti sve viši i viši. Mislim da bi političke stranke bilo puno pametnije kad bi inzistirale na kulturi rada i financijske discipline nego na kulturi praštanja. Ali toliko je toga, problem je slojevit, to je činjenica, da. Nije problem samo u vlasti, ali toliko je toga što je pokradeno, zbog čega je naš narod već osiromašen. Za to ne možemo ne kriviti vladajuće. To je jedno te iste koji se već godinama izmjenjuju, a svaki puta dobivaju novu priliku. Je li to tako i u drugim zemljama ili je samo kod nas? Ma, znate što, kad je u pitanju, to je jedna široka tema, bilo bi zgodno jednom da upriličimo neki okrugli stol s ljudima koji su ozbiljno pisali i radili o tome. Ta je uopće jedna floskula, zapravo sve je pokradeno, sve je oduzeto. I to ispada kao da je samo u Hrvatskoj. Naime, to je jedan proces, dakle, jedna činjenica koja je nastala raspadom jednog ogromnog sustava koji se zvao socijalizam, državni, samoupravni. Dakle, ovdje su naši pametnjakovići uvijek tvrdili nismo trebali imati ovakav oblik privatizacije nego vaučerski. Dobro, vaučerski su imali u Rusiji pa je sve završilo isto tako. Bugarska nije imala rata pa je opet završilo tako. Dakle, kad imate jednu situaciju da se jedan sustav koji traje 45 godina ili čak u Sovjetskom savezu 70 raspada, dakle, kad nemate nikakve vlasti, kad imate anarhiju, onda se to događa zapravo što se dogodilo i ovdje. I tamo su nastali tajkuni. Nastali su i u Češkoj, i u Poljskoj, i u Rumunjskoj, i u Bugarskoj, i Mađarskoj. Spominjam namjerno ove zemlje koje zapravo nisu imali uopće rata. Dakle, sve ovo što se dogodilo raspadom komunističkog sustava bi se dogodilo ovdje. Na koncu konca, do prije dvije godine, mi smo uvijek upirali prstom u Sloveniju. Sad se pokazalo da se dogodilo i tamo. Da je zapravo bivša komunistička oligarhija prisvojila državno poduzeće i da je to završilo koji ovdje? U neradu. Na kraju krajeva da su ta poduzeća mahom gašena. Istina, Slovenci su za razliku od drugih ipak dvije, tri velike firme uspjeli zadržati. Idemo malo analizirati slogane. Evo, HDZ-a i SDP-a, na primjer, dosta su zanimljivi. HDZ ide sa sloganom vjerodostojno. Što mislite? Je li to prava riječ koju su trebali odabrati? Pazite, ta riječ se može tumačiti na dva načina. Dakle, vjerodostojno u odnosu na koga? Ja je zapravo, oni su, pretpostavljam, mislili da je to vjerodostojno u odnosu na njihove političke suparnike. Što bi se valjda trebalo i pretpostaviti. Nećete imati slogan nevjerodostojno. Međutim, mislim da je taj slogan vjerodostojno i dobar dio javnosti, ja osobno ga doživljavam, kao obračun sa vlastitim zapravo nasljeđem. Za razliku, dakle, od bivšeg HDZ-a na čelu Karamarka, koji je očito po sadašnjem vodstvu bio nevjerodostojan, ovo vodstvo hoće reći da je ono vjerodostojno.
Jednako tako, ovo vodstvo ne skriva jasnu ambiciju, dakle, da Plenković bude premijer i on izričito kaže, pretpostavljam da će se držati on sam toga, ukoliko ja neću biti premijer, mi ćemo biti u opoziciji. Dakle, nema pogađanja više. Mm-hmm. Što se tiče ovih drugih slogana, već sam govorio... Siguran smjer. Siguran smjer, logički pomalo neodrživo. Svaki smjer je siguran, može biti pravi ili kriv. Ostalo je vrludanje. Ali ni to mi se čini da nije dobro odabrano, jer je činjenica da je u 4 godine Milanovićeva vlada, da je taj smjer bio prema dolje. Prema svim pokazateljima od 28 zemalja članica Europske unije, iza nas je sada jedino Bugarska. Kad su oni dolazili na vlast, bila je Rumunjska, bile su još i neke baltičke zemlje koje su se međuvremenu oporavile. Dakle, taj smjer je za sad bio smjer prema dolje. I znači, sigurno prema dolje, moglo bi se tako protumačiti. Da, zapravo, kad bi htjeli biti zlobni, hoću reći da je taj slogan, recimo uz slogan koji je recimo imao, mislim, Račanova, bolji život svima, ne samo njima, jednostavno nije toliko jak i nije toliko dobar. Mm-hmm. Eto, i treći... Što kažete na hashtag premijera? Čujte, to je pomalo, meni moram priznati, pomalo i sama koalicija se zove koalicija za premijera. Makar se premijera ne bira. Ali, meni se to čini dosta preuzetno. Jer, da se razumijemo, gospodin Bandić je na prošlim izborima dobio 2 mandata. Povećanje od 100%, koje bi bilo strahovito, znači da bi imao 4 mandata. U situaciji kad imate Plenkovića koji jasno kaže da niskim neće koalirati ko će mu uvjetovati mjesto premijera osim njega samog, i kad imate na drugoj strani Milanovića, ja još mogu zamisliti koaliciju Milana Bandića sa Zoranom Milanovićem, ali činjenicu da bi Milan Bandić bio premijer u takvoj konstelaciji, a da bi Milanović bio ministar, odnosno da bi Bandić bio šef Milanović, to zaista ne mogu zamisliti. Tako da velim, mislim da je uopće kampanja Bandićeva jedna, ako dobije 4-5 mandata, on će biti u ovakvom odnosu snaga. Pa možda ide upravo na to. Ja bih čak rekla, ja ne mislim da on misli da će biti premijer. Da. On vjerojatno time pokušava ljudima usmjeriti pažnju na sebe. Da će nesporno biti jako, jako bitan faktor. Time si je osigurao, da se razumijemo, da budemo otvoreni, slobodu odavde do vječnosti, ali osigurao si je da se jednostavno može prošetati na idućim izborima za gradonačelnika Zagreba. Mm-hmm. Idemo na sljedeći prilog. Grad Zagreb najveće je izborno igralište. Podijeljene čak u 4 izborne jedinice, 1., 2., 6. i 7. A među njima jedna od najžešćih bitaka vodit će se u 1. izbornoj jedinici. U izbornoj jedinici koja obuhvaća sjeverozapadni dio Zagrebačke županije te dio centra i zapada grada Zagreba, biračima je na izbor ponuđeno i najviše kandidacijskih lista, njih 19, jednako kao i na prošlim izborima 2015. Sve važne političke face i one koje bi to željele postati, žele biti, kako se to kaže, prvi u gradu, pa su tako prva mjesta na kandidacijskim listama zauzeli big bossovi dviju najvećih hrvatskih stranaka, Milanović i Plenković. U ovu borbu nije se umješao Milan Bandić. On si je namijenio prvo mjesto u 2. izbornoj jedinici. Već je velikim dečkima suprotstavio dugogodišnju suradnicu, Jelenu Pavičić-Vukičević. Uz nju kao dio koalicije za premijera drugo mjesto pripalo je Milivoju Špiki iz bloka Umirovljenici Zajedno, koji je nakon raspada Domoljubne koalicije bolji život potražio pod Bandićevim okrilje. Most koji sebe i dalje vidi kao jezičac na izbornoj vagi odabrao je Vlahu Orepića, a tu su i brojne druge stranke i koalicije koje smatraju da su baš oni ta treća opcija za kojom pokazalo se građani žude. Mi, Živi zid, i ja sa mojim programom koji već 20 godina promoviram, a to je dakle apsolutno poništenje pretvorbe i privatizacije, oduzimanje opljačkane imovine građana, izmjena zakona o stambenim odnosima u kojima bi trebalo svim stanarima, zaštićenim stanarima, da se vrati pravo da mogu otkupiti te stanove, što bi bilo u skladu sa člankom 14 Ustava Republike Hrvatske. Smatram nadalje da bi trebali u čitavoj arhitekturi Uprave Republike Hrvatske doći do jako puno izmjena, a to znači od 576 jedinica lokalne, regionalne samouprave i grada Zagreba, da bi se to trebalo svesti na 5 regija, 120-130 otprilike jedinica gradova, urbanih jedinica, u kojim bi se dakle otpalo ti 10.000 ljudi koji rade
koji rade u svim tim lokalnim regionalnim samoupravama, a novac koji se troši na njih trebalo bi dakle okrenuti u gospodarstvo. Šta znači u gospodarstvo? Gledajte, u Republici Hrvatskoj uništavanjem pikova kroz zakone u Republici Hrvatskoj uništeno 96 pikova, 95 pikova točno, i 400.000 radnih mjesta. Pokradena je ova zemlja, dana je tajkunima i ljudima kojima su poslije toga dodjeljivani poticaji kako bi otkupili tu zemlju, i tako je nastalo ovo bogatstvo 260 tajkuna. Mi imamo potpuno drugu priču. Mi želimo vratiti Republiku Hrvatsku građanima njenim, jer su građani Republike Hrvatske njihovi vlasnici. Teme koje ćemo mi promovirati u kampanji, koje nas čini da su jako važne, to su dakle obrazovanje i nastavak kurikularne reforme tamo gdje je stala, jer je vlast sa HDZ-ovim Mostom praktički zaustavila. Zatim ćemo promovirati lokalnu reformu javne i lokalne samouprave, jer je to niti jedna stranka u biti više nema vjerodostojnosti da se uopće spominje takvu temu, jer su svi imali šanse, uključujući i Most, da u zadnjih 6 mjeseci barem započnu te reforme. Mi se zalažemo da se Hrvatska podijeli u 5 regija umjesto 20 županija i grad Zagreb, da se umjesto 556 općina i gradova da se svede na 123 urbana centra i da se pri tome smanji broj političara sa 12 na 4000, dakle za 3 puta. Time bi se ne samo uštedjelo, jer nije samo ušteda glavna stvar, nego bi se cijela regionalna samouprava bi se decentralizirala i tako bi biti Hrvatska država bila puno efikasnija prvenstveno svojim građanima. A treća tema na koju ćemo stavljati itekako fokus je rasterećivanje gospodarstva, ukidanje, drastično smanjivanje parafiskalnih nameta. U 4 godine mi mislimo ukinuti 1000 nameta koje su postavljene na gospodarstvu. Isto tako, recimo, mislimo osnovati portal Stop birokraciji. Dakle, mislimo i tim ukidanjem parafiskalnih nameta mislimo godišnje rastereti za milijardu kuna godišnje gospodarstvo. Mislimo sprovesti poreznu reformu na takav način da smanjimo poreze, ali one poreze koje služe za razvoj. Ono što mislimo da treba smanjiti porez na dohodak, i to tako da se poveća osobni odbitak, i to tako da se nikome plaća ne smanji, ali da se onda oslobodi plaća za onaj razvojni dio društva, to su uglavnom mladi, visoko obrazovani ljudi koji odlaze iz zemlje. Branitelji se u prvoj izbornoj jedinici pojavljuju u imenima dviju stranaka, Braniteljska domoljubna stranka Hrvatske i Hrvatska braniteljska pučka stranka, a i pravaši imaju dvije, i to koalicijske liste. Onu Ante Starčevića predvodi Pero Ćorić, dok se HSP Danijela Srba u prvoj izbornoj jedinici pojavljuje s Matom Knezovićem kao prvim. Tko će na kraju izaći kao pobjednik prve jedinice, tek ćemo vidjeti, a prošlogodišnji izbori u ovoj su jedinici tadašnjoj lijevoj Hrvatska raste koaliciji donijeli 7 mandata, desnoj domoljubnoj 4 mandata, a tadašnje iznenađenje izbora Most osvojili su 3 mandata. Evo, do sada smo uglavnom razgovarali o ovim većim strankama, sad ćemo malo o ovim trećim putevima. Što mislite, u kojoj su oni sada poziciji s obzirom na ovaj neuspjeli pokušaj prošle vlade? Jesu li birači sada, je li očvrsnuta njihova vjera u te treće opcije, i hoće li nagraditi Most za to što su stvarali tu nekakvu protutežu u vlasti, ili će ih sasvim suprotno kazniti za to što se dogodilo i izgubili su na neki način vjeru da treća opcija može učiniti nekakvu razliku? Ovo što ste pitali s Mostom je zapravo dosta zanimljivo. Mislim da još prema posljednjim anketama, dakle, birači još uvijek honoriraju Mostu, dakle, činjenicu da je zapravo Most najzaslužniji, što Karamarko, da budemo iskreno, više nije na političkoj sceni u Hrvatskoj. Međutim, birači zapravo i zaboravljaju da te nakaradne vlade i te koalicije koju smo trpjeli u 9 mjeseci ne bi ni bilo bez Mosta. Druga stvar, meni se čini da je Most još uvijek strahovito velika nepoznanica, baš kad su u pitanju rezultati na izborima. A i njihovo ponašanje u posljednje vrijeme pokazuje jednu strahovitu nervozu. Mi zapravo svjedočimo, na primjer, po nekim njihovim izjavama, da ni oni sami ne vjeruju pretjerano u sebe. I potezima. Kad su u pitanju potezi, prvenstveno bih podsjetio na tu jednu dosta čudnu poziciju, da oni sada zapravo svako malo podižu kaznene prijave protiv ministara iz Milanovićeve vlade. Najprije protiv Vesne Pusić, sada je to protiv Vrdoljaka.
Što je sad sljedeće, da možda, šta ja znam, da Orepić digne protiv Ranka Ostojića, da Šprlje digne protiv Miljanića. I to u stranci zapravo, čiji je jedan od čelnih ljudi, gospodin Podolnjak, tražio da se u vrijeme potpuno nerealno predizborne kampanje, zapravo oni su prvi tražili da se uopće ne podižu kaznene prijave. Dakle, ta nervoza je dosta, dosta velika. Druga stvar što mi se čini da su i oni sami svjesni da više ne mogu računati na protestne glasove lijevog biračkog tijela. Jer se svjetonazorski, gledajući, MOST pokazao kao desna, konzervativna stranka koja u nekim stvarima, poput recimo famozne ćirilice u Vukovaru, želi biti daleko radikalnija od samog HDZ-a. Tako da dok zapravo potpuno krivo Orepić traži reviziju popisa prebivališta, jer se pitanje ćirilice je vezano uz popis stanovništva, Plenković je prvog dana kampanje rekao da ne vidi tu nekog naročitog problema i da zapravo HDZ s njim na čelu, on zapravo uopće neće, uopće ne misli već ostvarena prava ni na koji način smanjivati. Druga stvar koja mi se čini kod MOST-a dosta bitna je zapravo i nedostatak neke koherentne politike koja zapravo u ozbiljnoj javnosti izaziva podsmijeh. Nesumnjivo je u tome jedna od najblesavijih ideja koja se čula u predizbornoj kampanji da će se problem nezaposlenosti u Hrvatskoj riješiti tako što će se zapravo ponovo oformiti agencija za nezaposlene. Pa su novinari podsjetili gospodina Petrova da i postoji Hrvatski zavod za zapošljavanje već punih 60 godina i kojem inače radi 1350 ljudi. Što bi sad u toj agenciji trebalo zaposliti sve nezaposlene? Dakle, nema tu nekakve koherentne politike i meni, kažem, ne volim prognozirati, ali bilo bi zaista, zaista čudo da oni ostvare ne rezultat sa 19 mandata, nego kad bi ostvarili 12 mandata, meni se to čini velikim uspjehom. Druga stvar, činjenica je ipak da, kad ste već počeli smo emisiju sa sučeljavanjima, pa zašto onda, kad mu je toliko bilo do sučeljavanja, gospodin Petrov nije otišao u prvu izbornu jedinicu, nego je pobjegao u desetu i ovamo postao isto čovjeka. Dakle, ne Zagrepčanina, nositelj je gospodin Orepić koji je iz Ploča, nije iz Metkovića, ali to je nek. Mislite li da bi neka druga od tih manjih stranki mogla ostvariti uspjeh kakav je MOST ostvario na ovim prošlim izborima? Možda Živi zid, Pametno ili pak ova desnica Branitelja? Što mislite? Što se tiče desnice i Branitelja, ja mislim da oni zaista imaju minimalne šanse da itko od njih pređe izborni prag. Jer da se mi razumijemo, braniteljska populacija je uvijek bila i bit će uz HDZ, bez obzira ko bude na čelu HDZ-a, oni će glasati za to. Braniteljska populacija je u pravilu uvijek realnija od onih koji se kunu u njih i oni zapravo, ja mislim da će glasovi otići tamo. Bili su uvijek do sada, ne vidim razloga da će Ćorić preoteti glasove Plenkoviću u braniteljskoj populaciji. Ono što mi se čini, mislim da bi dio tih lijevih protestnih glasova mogao ići Živom zidu, ali tu mi se čini da u posljednje vrijeme Sinčić radi velike greške. Dakle, on u ovoj kampanji ne obilazi kuće deložiranih ljudi, nego ga viđamo s naslovnih stranica Glorije, mi njega viđamo na proštenjima i na slavljima gdje se naslikava sa svojim Sinčićem. I zapravo sve ono što je on prigovarao tom establishmentu toliko omrznutom od, on se zapravo pretvara u dio tog establishmenta. I, naravno, konkretnim potezima on postaje dio tog establishmenta jer, recimo, uzima u svoju koaliciju trojicu ljudi, dakle, Lovrinovića, Martinovića i ovog trećeg, koji su zapravo do zadnjeg terena inzistirali da postojeći sabor vlast ostane, odnosno da se napravi preslagivanje u saboru kako bi oni zadržali svoje funkcije. Dakle, vremena se jednostavno mijenjaju. Ovo što je rekao gospodin iz Živog zida, vi jednostavno, on govori o toj priči kako je sad opljačkano pa ćemo pikove. To je stvar prošlosti. Vi možete pastu istisnuti iz tube, ali ne možete je vratiti natrag. Tako mi se čini da je priča da s vremenom Sinčić postaje jedan od hrvatskih političara sa svojim manama i sa svojim vrlinama. Dakle, upravo on je jedan
od ostalih. A dio glasova će nesumnjivo otići njemu, ali sumnjam da bi to bilo 19 mandata ko što je bilo u slučaju Mosta. Evo, pred nama su još dobra 3 tjedna kampanje. Vraćamo se ovim temama već sljedeći tjedan. Za danas vam puno hvala, kolega Matić. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vidimo se nakon kratkog predaha. I u novoj sezoni gledajte Bujicu, jedini politički show u Hrvatskoj na koji nije stala crvena čizma. 3 puta tjedno na programu naše televizije. Svakoga utorka Scena Bajhana, showbiz emisija u kojoj vam predstavljamo samo najbolje od hrvatske estrade, ali naravno i naših susjeda. Toga nikako ne propustite. Budite uz Z1 utorkom u 23 sata. Školska liga, emisija koja se bavi emitiranjem školskog sporta, dječjim stvaralaštvom, prezentacijom škola, klubova, udruga, edukativnih materijala i niz zanimljivih priloga iz svijeta sporta, kulture i zabave. Gledajte u emisiji Školska liga na Z1 televiziji. Sve za kralježnicu na jednom mjestu. Prvi u Hrvatskoj. Kompletni tretman kralježnice. Dijagnostika, terapija, medicinski wellness, pomagala. Mi znamo kako liječiti skoliozu. Zašto patiti od vratne kralježnice? Nadokoncept liječenja vam može pomoći. Sve za kralježnicu na jednom mjestu. U novoj emisiji Nadokoncept liječenja. Svakoga petka u 12.30 emisija Mirovinski odrezak. Posjećujemo naše drage umirovljenike u domovima, odlazimo na kulturno-glazbene manifestacije u njihovoj organizaciji, donosimo sve novitete vezano za njih. Zavirlja ljepote. Nakon punih 20 godina neprekidnog emitiranja, od sada nas gledajte u programu Z1 televizije, emisija uz koju su generacije djevojaka postale neodoljive, njegovane, zdrave i lijepe žene i dalje vam donosi top novosti iz svijeta zdravlja i ljepote. Gledajte nas na Z1 televiziji nedjeljom u 17.30, te srijedom u 13.30 i subotom u 15.30. Zagrlja ljepote! Ja sam Igor, mene ne znate. Ja sam Hana, mene znate. Ja se želim ograditi od ovog aviona. Zove se Tuc Tuc. Tuc Tuc. Tuc Tuc. Saga o razdjelnicima topline nastavlja se dalje i dobila je nove momente. Više o svemu pogledajte u prilogu, a potom slijedi razgovor s našim gostima. Uoči nove ogrjevne sezone problem famoznih razdjelnika ponovno se aktualizira. Trenutni tehnički ministar gospodarstva Tomislav Panenić u lipnju je temeljem zaključaka posebno za to osnovane radne skupine suspendirao odluku o obvezi ugradnje razdjelnika do kraja 2016. godine. Brojne pritužbe na provedbu postojećeg zakona o toplinskoj energiji te pravilnik obračuna razlozi su osnivanja spomenute skupine, a resorno ministarstvo obećalo je izraditi nove izračune i jednadžbe nakon čega se trebalo odlučiti što i kako dalje. Ugradnja razdjelnika izazvala je veliku buru i podijeljena mišljenja građana još 2013. kada je tada novim zakonom o toplinskoj energiji postala obavezna, a u međuvremenu je zakon završio i na Ustavnom sudu jer je profesor s Građevinskog fakulteta Ivica Džeba zatražio ocjenu njegove ustavnosti i zakonitosti. Podsjetimo, do kraja 2014. razdjelnike se ugrađivale zgrade, odnosno građevine, koje imaju više od 100 stanova. Do kraja 2015. to su trebale učiniti zgrade s više od 70 stanova, dok je za zgrade s manje od 70 stanova krajnji rok bio kraj ove godine.
U Zagrebu je preostalo oko 40% zgrada u koje treba ugraditi razdjelnike. No odluka je privremeno suspendirana pa se nameće pitanje što će biti dalje. Dok se čeka rasplet političke situacije i ustoličenje nove vlasti, nova ogrjevna sezona kuca na vrata, a građani se opravdano pribojavaju što će tada uslijediti. Moraju li ugraditi razdjelnike ili ne? Što će biti s onima koji su ih već ugradili? Pa dobivaju veće račune nego prije, a zbog kojih je između ostalog odluka o obvezi ugradnje i suspendirana. Što s onima koji nisu imali novca za ugradnju razdjelnika, podsjetimo, prosječan trošak ugradnje je 500 kuna po radijatoru, a u istoj zgradi žive oni koji su razdjelnike ugradili. Kako će se uopće obračunavati potrošnja, prema kojim izračunima i temeljem kojih dokumenata? Hoće li se kažnjavati neugradnje, kazne nisu male i do 5000 kuna. I na koncu, tko je kriv i tko će odgovarati za ovu zavrzlamu? S nama su u studiju tehnički ministar gospodarstva gospodin Tomislav Panenić, gospodin Robert Vuk, pomoćnik direktora HEP Toplinarstva i gospodin Nenad Kuzman, vlasnik tvrtke za ugradnju razdjelnika. Dobro nam došli u emisiju. Hvala. Ministre, je li odluka o stopiranju ugradnje razdjelnika topline i dalje na snazi ili nije? Znači, mi smo rekli da jednostavno provoditi zakon i pravilnika koji čine štetu je nešto što je nemoguće. Ono, prema tome, svaki zakon donosi se kao pozitivan propis i vjerojatno i namjera je bila da bi on kao takav donio stanovnicima i potrošačima toplinske energije određene koristi. I prvenstveno mogu reći da ovdje vjerojatno je više godina nije se kvalitetno komuniciralo sa potrošačima, razmatralo što to muči određenu skupinu potrošača i radi toga je upravo osnivanje radne skupine koja radi na tome bila nužda da se uspostavi prvo komunikacija. Drugo je zaključak bio da je nužda izraditi analizu učinaka. Ta analiza je napravljena i na osnovu nje pokrenuti izmjene i pravilnika o obračunu, isto tako i donijeti kvalitetniji zakon o toplinskoj energiji. Uh-huh. Tko onda u ovom trenutku treba ili ne treba ugrađivati razdjelnike? Naime, najnoviji moment u priči, odnosno problem je taj da se nekima oprašta, a nekima se naplaćuje dvostruko. One zgrade koje nisu uopće ugradile razdjelnike moraju i dalje plaćati po kvadraturi stana, a ako se na primjer u zgradi gdje su razdjelnici ugrađeni našao neki stanar koji se to nije mogao priuštiti, on sada mora plaćati duplu cijenu. Je li to istina? Evo, ja bih rekao da HEP Toplinarstvo je dužno raditi prema svim zakonskim propisima koji su trenutno na snazi. U ovom času Zakon o toplinarstvu i pravilnik o načinu raspodjele obračuna toplinske energije je onakav kakav je bio još u ogrjevnoj sezoni 2015. i 2016. I HEP Toplinarstvo je dužno vršiti obračun toplinske energije u skladu sa njim. Ono što je ovdje važno možda je naglasiti da je po postojećem pravilniku stanari i suvlasnici imaju mogućnost navedeni koeficijent o kojem vi govorite promijeniti svojom odlukom, zajedničkom odlukom suvlasnika na nekakvu drugu brojku, pa istu onu koja je u zgradama koje se obračunavaju po kvadratu i koje razdjelnike uopće nisu ugradile. Ali ta odluka je na njima, a ne na toplinarstvu. Uh-huh. Gospodine Kuzman, kako je vaše iskustvo? Imaju li nekakvi podaci o tome koliko je takvih ljudi koji su, evo kako ste izjavili u jednom članku, siromašni, nisu si mogli to priuštiti, a sada plaćaju dvostruko? Pa evo, ja ću najprije malo ispraviti gospođu iz priloga. Znači, ne postoji u zakonu ili u propisima da ima nekakvih 100 stanova, 70 stanova ili tako dalje. Znači, jer to sam već vaš prilog čuo, pa sam mislio da ćete to već ispraviti. Znači, ovako, jedan zakon je rekao jasno, znači, do kraja 2015. godine sve zgrade koje imaju preko 70 stanova moraju graditi razdjelnike. A sve zgrade koje imaju od 2 do 70 stanova trebaju graditi do kraja ove godine. Tako je to. Sad je to nešto prolongirano. I, ali čisto da se zna da ne spominjaju se neki netočni podaci. Druga stvar koju bih napomenuo, cijena razdjelnika nije 500 kuna, zato jer u cijeni ti 500 kuna je obračunato i nešto drugo što naši građani godinama nisu imali, a to su ispravni ventili na radijatorima. Znači, razdjelnik je jedan segment ugradnje, a drugo je radijatorski ventil. Većina naših građana je imala i još uvijek ima koji nisu ugradili neispravne ventile koje niti mogu otvoriti ni zatvoriti, nego kada im je vruće onda moraju otvoriti prozor jer drugog načina regulacije topline u stanu nemaju. Tako da je to još jedna dodatna korist koja se napravila uz ugradnju razdjelnika. Što se tiče ovog pitanja koje ste mi pitali šta je s ljudima koji nisu si to mogli priuštiti, pa gledajte, ja u našem
poslu, koliko god smo ugrađivali, mi imamo ugrađenost po zgradama između 92 i 95%. Znači uvijek postoji par stanova koji to nisu napravili, ali to je čak i najčešće stanovi koji su ili zatvoreni zbog nekakvih imovinsko-pravnih odnosa ili zato jer se neko baš isključivo ne želi inati ili ne znam, tako nešto. Ali mogu reći da je ugradnja je preko 92%, to je ono minimum što imamo ugrađeno u svakoj zgradi. Mm-hmm. Na tome ne mogu ja biti nezadovoljan ili reći da nije to većina ugradila i većina tvrtki koje ugrađuju daje to na rate, na nekakve kredite i tako da to je nekakva mjesečni trošak godinu dana po 100-120 kuna. To nije nešto. Ali kažem, nije samo razdjelnik u pitanju, nego i unapređenje kompletnog sustava centralnog grijanja u onom tehničkom smislu progrijanosti radijatora. Jer nakon ugradnje, mi to svi zovemo razdjelnik, ali ne, nego nakon ugradnje tih ventila, stanovi koji nikad nisu imali grijanje ili je lošije radilo, sad grije kvalitetno. Dobro, činjenica je da je problem u tom nesrazmjeru u računima. Nakon ugradnje razdjelnike neki su dobili veće račune, neki niže. Kako riješiti taj problem? Pa, upravo analiza učinaka je pokazala, evo što je gospodin rekao, da imaju brojne zgrade koje se razlikuju. Prvenstveno koliko je stambenih jedinica naseljeno i najveći problemi nastaju tamo gdje brojni stanovi su prazni ili su zbog neriješene imovinsko-pravnih odnosa ne koriste taj sustav zajednički i onda ta energija koja odlazi prema tim stanovima netko je trenutno plaća. I same izmjene pravilnika, vjerojatno će ići u tom smjeru, jer po onim što je trenutno bilo diskusija na radnoj skupini, gdje bi se isto tako i ti stanovi koji se ne koriste solidarno, znači povećao obavezni dio njihovog sudjelovanja i to bi izbalansiralo ovaj sustav da onda nemamo opterećenost pojedinih stanova koji su sa pravom, ja mogu reći, ono stvarno smo vidjeli da ima sa pravom stanovi koji su izolirani, rekli bi, kao u kojima neko stanuje i oni troše izrazito velike količine energije i to moraju platiti. Prema tome, to je jedan model koji će trebati integrirati u ovaj pravilnik. Mi ćemo promijeniti pravilnik. Taj pravilnik donosi ministar, znači ja ga donosim, mi ćemo ga izmijeniti. Ono što je bila intencija i u lipnju kad smo govorili da idemo i na izmjenu samog zakona, tako da imamo cjelovito rješenje, malo je to sada postalo problematično, jer kao tehnička vlada ne možemo izmijeniti zakon, ali sigurno da možemo pripremiti zakon za novu vladu koja će biti formirana. Prema tome, sad je prvenstveno onima koji imaju ugrađene razdjelnike da se napravi novi model obračuna koji bi ove, da gajemo, nezadovoljstvo smanjio i izbalansirao, da možemo pratiti sustav tako da izmjena samog zakona kasnije bude puno kvalitetnija. Rekli ste kako dok ne dođe do te izmjene zakona i pravilnika, neće ljudi morati ugrađivati razdjelnike, oni koji još nisu. Stoji li to i dalje? Pa ja mogu reći, tehnički kod mene isto tako nalaze se inspekcije koje kontroliraju upravo taj dio i koje bi trebali sankcionirati. Jedna od primjedbi je bilo da su sankcije izrazito velike i to se mogu složiti u odnosu na troškove ugradnje neproporcionalno i postupati po takvim sankcijama je nešto što bi samo stvorilo jednu daljnju tenziju i mislim da je sada vrijeme da se krene sa mjerama koje će tu komunikaciju prema građanima otvoriti. I drugo je putem Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost da se pronađu nova sredstva, ono da se evo obveze koje su bile stvorene u 2015. sada u fondu isto saniraju, da onda se može u sljedećoj ogrjevnoj sezoni pronaći model kako subvencionirati. Ja bih rekao, ovdje nije stvar razdjelnika kao tako. Mi imamo cijeli toplinski sustav gdje treba razmišljati o korištenju sredstava iz europskih fondova za unapređenje tehničko-tehnoloških rješenja, gdje treba razmišljati o upravo toplinskoj ovojnici zgrada i kao jedno cjelovito rješenje da to kasnije onda stvarno spusti cijene energije. Vidjeli ste da smo mi iz ministarstva spustili cijene plina u ovoj godini, to je negdje oko 20%, baš sa mnom donio i usporednu cijenu i vidim da brojni toplinari su i spustili proporcionalno tome i toplinsku energiju, znači kako smo spuštali cijenu plina, to će se odraziti na cijenu grijanja već u ovoj sezoni. Ako bi bili u jednoj dobroj kombinaciji niže cijene energenata, da ga imamo izbalansiran sustav, da bi onda ovo nezadovoljstvo stalo. A ono što je na nama da
ne dočekamo, možda sad su cijene energenata niske na razinu, da kažemo, u cijelom okruženju i svijetu, ali u budućnosti možemo očekivati povećanje. Do tada moramo imati kvalitetan sustav koji će moći odgovoriti tome. Imam informaciju kako je regionalna organizacija zaštite potrošača zapravo danas izjavila da je ugradnja razdjelnika obavezna. Mi sada na telefonu imamo predsjednika organizacije, gospodina Željka Tomašića, pa da čujemo što on kaže. Gospodine Tomašić, dobar dan, čujemo li se? Dobar dan, čujemo se, pozdrav iz Karlovca. Evo, možete li nam malo razjasniti to? Rekli ste da je ugradnja razdjelnika obavezna s obzirom na odredbu koja to regulira, na nju nije stavljen moratorij, kako je ministar Panenić javno obećao, i to je vaša izjava. Možete li ju nam malo razjasniti? Da, ispravio bi odmah na početku, ne obavezna ugradnja razdjelnika, nego mjernih instrumenata. Umjesto mjernog instrumenta može se ugraditi razdjelnik. Međutim, članak 52, što je regionalna organizacija predložila i ministar obećao da je moratorij, ministar ne može staviti moratorij na zakon, već onaj koji je zakon donio. A zakon je donio Sabor, a koliko smo mi upoznati, Sabor nije izmijenio zakon o tržištu toplinske energije. Prema tome, obaveza ugradnje razdjelnika do kraja ove godine postoji za sve. A da li će neki ministar gospodarstva, da će to ostati gospodin Panenić ili neko drugi, poslati inspekciju da naplaćuje kazne ili ne, to je njihova stvar. Međutim, ako se sprazni državni proračun, zna se što slijedi. Dobro, tvrdite i da je osnivanje povjerenstva za razdjelnike bila samo farsa na štetu potrošača, a u korist trgovaca. Što ste time mislili reći? Da, jer u povjerenstvu su bila 3 potrošača ili 8%. Mislim, žale se na razdjelnike potrošači, a ne trgovci. Što je radilo 18 trgovaca ili političara, zapravo iz jednog ministarstva u tom povjerenstvu, a osim toga, povjerenstvo formalno pravno nije postojalo. Niti je napisana odluka o osnivanju povjerenstva, niti su imenovani ljudi. To je neka ad hoc grupa koja je trebala zaštititi leđa trgovcima koji su nepoštenom poslovnom praksom uspjeli prodati veliku količinu razdjelnika upitne kvalitete. U redu, ostanite na liniji malo. Ministre, što kažete na ovo? Pa mislim da su dosta ljudi naučili da uvijek mora biti nešto vrlo formalno. Znači, ja općenito ne želim formalizirati stvari. Rekli smo, idemo sa analizom učinaka. Radna skupina kao takva, bili su pozvani svi koji žele sudjelovati da predstavljaju određene skupine. Isto tako, evo, i regionalna organizacija bila pozvana da sudjeluje u radu. Potrošača ima jako puno. Svaka od tih organizacija, ona predstavlja veliku grupu potrošača i njihov glas je jako bitan da se tamo čuje i da sudjeluju. Ja ne želim niti mogu nekoga da ga natjerati, niti da bude, ali svakako ono što apeliram da, evo, i na ovu analizu učinaka koja sada treba dati savjete na koji način da prvenstveno sada izmijenimo pravilnik, jer njega možemo mijenjati. To je poziv svima, ne samo radnoj skupini. Radna skupina je u biti više operativnija, ali se nađemo, pa u tome razgovoru možemo izmijeniti. Ali ja ne želim biti jednostran, pa da kažem sad ćemo samo imati potrošače. Jer potrošači kao takvi niti su sudjelovali u, da kažemo, pripremi zakona, niti poznaju cijelu problematiku oko izmjene možda takvog pravilnika i što je. Znači, trebaju biti tamo svi i da se upoznaju sa željama potrošača, sa problemima potrošača i da ono mogu uvažiti te činjenice. I zato je bitno da imamo, da kažemo, sastav koji predstavlja sve. Ja gledam, ako počnemo 8% da sudjeluje, ja ću se staviti na stranu potrošača, jer sam sam potrošač, imam stan u zgradi gdje ću morat platiti i vjerojatno većina ljudi koji tamo sjede su na kraju i potrošači. I nemojmo biti isključivi, možemo nekad imati 2 šešira i svako gleda. Naravno da je svima interes imati što jeftiniju energiju u svom stambenom objektu. Dobro, gospodine Tomašić, hoćete li se odazvati na ovaj poziv? Da, i ministar Panenić je započeo dobar posao, samo uz primjedbu koju sam rekao i prije. Ako se formira povjerenstvo, zna se kako funkcionira pravna država, pa ne možemo se skupljati ko na vaše obroze. Znači, postoji odluka, postoji ko je u tom povjerenstvu i tako dalje. Da li treba trgovce? Pa kao stručne, čak i ne, jer oni su trgovci. A sve ostalo, da je ministar Panenić na tom mjestu proveo duže, ja vjerujem kako je krenuo da bi uspio
bar riješiti da ne bude nepravdi silni koje jesu sa razdjelnicima, jer vidim da i njega sad ukrivljuju što je izjavio da je stavljen moratorij, iako u naravi nije, jer su kao izgubili posao oni koji prodaju razdjelnike. U redu, gospodine Tomašić, puno vam hvala na javljanju u emisiju. Nema na čemu. Lijep pozdrav, doviđenja. Gospodine Vuk, mi smo u jednoj od emisija na ovu temu imali goste stanare iz Horvačanske ulice koji su zajednički odlučili da u svojoj zgradi neće ugraditi razdjelnik jer su rekli kako im je to isplativije nego platiti kaznu za neugradnju. Što kažete evo na takve slučajeve? Pa evo, tu je najbolju poruku tim potrošačima i toj stambenoj zgradi dat sa izjavom i sa u stvari činjenicom da sve, ali zaista sve, bez iznimke, stambene zgrade koje su ugradile termostatske radijatorske ventile i razdjelnike u svoje stanove su smanjile potrošnju toplinske energije na svojim stambenim zgradama. Bez iznimke. Te uštede su u iznosima od 10-35%. Ti rasponi ovise o mnogo stvari, ali ono što je najbitnije, bez iznimke sve zgrade su štedile. Ja mislim da je greška da stanari ne ugrađuju takav sustav koji mogu upravljati svojom potrošnjom, koji mogu regulirati temperaturu u svojim prostorijama u kojima možda privremeno ne borave, regulirati temperaturu u cijelim stanovima dok ih u njima nema, možda dok rade ili su iz njih više dana odsutni. Tako da jednostavno takvo reguliranje toplinske energije i upravljanje potrošnjom donosi uštedu koja se evidentira i koja je sigurno takva. A što sa onima koji tvrde da su im računi viši? Pa evo, naše analize koje na više stambenih zgrada, znači na jednom velikom uzorku, pokazuju da 2/3 potrošača imaju manje račune nego što su ih imali prije. Jer su potrošili manje toplinske energije. Otprilike nešto malo manje od 1/3 ima otprilike iste račune kako su imali prije. Ako uspoređujemo, ovdje je važno uvijek uspoređivati dva obračunska mjeseca preko srednjih dnevnih temperatura Državnog hidrometeorološkog zavoda. Jer može jedan mjesec biti jako topli, pa je zbog toga potrošnja biti puno manja u nekom mjesecu prije. Znači, mora se prvo usporediti da vide koliko su neki mjeseci bili međusobno kompatibilni i komparativni u tom smislu. Ali ono što je ovdje važno, samo možda prema našim analizama 5-10% potrošača imaju veće račune nego što su imali prije. Ali oni su i prije trošili više toplinske energije nego drugi potrošači, samo što je obračun bio takav da je svima bio jednak jer je bio prema udjelu kvadrata u ukupnim kvadratima zgrade. Dobro, imamo dva telefonska poziva. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Miroslav Robes. U vezi razdjelnika, zadnja emisija i zadnje vijesti su bile negdje u lipnju i poslije toga šutnja, inače ništa se ne može saznati od toga ovako u medijima, vi nešto malo, u emisiju ste imali dobro, to je vodio Marko Jurić, tu emisiju imam snimljenu i gledao sam je ponovno. Ništa ne možete ovdje dobiti potpune informacije, doista, jer ministar Panenić ne mislim da je baš iskren, bez Ivice Džebe, profesora sa građevinskog fakulteta, zašto ga niste pozvali i molim vas, pozovite ga ponovo. Ja sam u jednoj oštećeni zgrada, turaju nam te razdjelnike, a ne isplati se, zapruđe je jedna od onih kvartova gdje uopće nikakvog smisla nema, koliko na žabu sedlo stavljati ima smisla za razdjelnike ovdje voziti. Evo. Dobro, gospodine, koliko su vam skuplji računi, jesu li vam skuplji? Ne, turaju nam, ja se borim protiv toga, pokušavam svoje računike organizirati da to spriječimo, ne mogu, nije teško je. Dobro, u redu, hvala puno na poziv. Tako dobro. Može, imamo još jedan poziv, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Čujemo vas, izvolite, gospođo. Pa ja bih htjela zahvaliti gospodinu Paneniću koji je jedan od rijetkih koji je se uhvatio malo u problematiku heptoplinarstva. Niko od njih nikad nije htio sa potrošačima razgovarati. Praktički završimo svi na sudu i sve gubimo, bez obzira je li imamo grijanje ili nemamo. Jedino je mjerodavna uplatnica koju se mora platiti. Ja poznam i gospodina Vuka i mnoge. Oni imaju u poslovanju teškoće prema potrošačima. I to treba ministar riješiti. Ja sam se nadala da će
to potaknuti sad kroz ove razdjelnike. I sad je to opet došlo do izražaja. Kad su nam ugradili razdjelnike, došao je problem kao što je bio i prije. Pogotovo na gornjim katovima, u stanovima u Španskom. To je prestrašno. Vi njima morate platiti ono što nemate. I to se kosi sa zakonima o potrošačima. U redu, hvala. I tu je ministar jedini krenuo sa rješavanjem problema. Samo mora malo doći u dublje. To je čisto političko pitanje. Mislili su sad bivši ministar Vrdoljak da će proći koji do sad. Zato su to sve napravili. Treba otkriti tko politički stoji iza tih iza tih razdjelnika, to je pitati ministra bivšeg euro, kako se zove, Mimicu. E, od njega treba krenuti. Dobro, hvala lijepa gospođo na pozivu. Evo, čuli smo da nisu naši građani u potpunosti zadovoljni s tim da je ovdje u Hrvatskoj situacija takva da su razdjelnici, odnosno obaveza ugradnje, donesena bez da su napravljene prethodne analize, što je u drugim europskim zemljama bilo, pa su neke čak i odbile ugradnju. Što vi kažete na to, gospodine Kuzman? Pa ja evo nemam informaciju da je jedna europska zemlja to odbila. Ja koliko znam, sve zemlje u našem okruženju i širje to već imaju ugrađeno, ali davno prije, ne sada. A konkretno Njemačka, u kojoj se stalno medijski po meni krivo prezentira, ona je 81. godine ugradila razdjelnike od 81. S time da je Njemačka bogata zemlja, pa oni zgrade koje su stare 40-50 godina, stare zbog tehničkih standarda, oni takve zgrade ruše, pa kad nove grade, onda ugrađuju odmah kalorijometre, kao što je u Hrvatskoj zadnjih 10 godina je obaveza ugradnje kalorijometara na svim toplinskim sustavima, odnosno daljinskim grijanjima ili zajedničkim kotlovnicama. I to je primjer u Zagrebu, cijela Malešnica je tako napravljen ovaj novi dio. I to je ok. Ali nemam informaciju da su neke zemlje to odbile, a iskreno mislim da nije neka velika greška što nije rađena nekakva analiza. Pošto su sve zemlje oko nas to napravile i uspješno to koriste, mislim da bi to bilo samo trošenje novaca. Jer mi nismo ništa drugačija zemlja od Slovenije ili, ne znam, evo, Bugarska, Rumunjska, ima to isto ugrađeno prema tome. Dobro, šta je onda s ovakvim iskustvima kojih nije malo? I čitali smo jako puno po portalima, ljudi nam se stalno javljuju emisije koji su nezadovoljni. Kako da to komentiram? Ministre, što vi kažete na to? Pa ja mislim da je prvenstveno, što sam spomenuo, nije se analiziralo probleme koje se pojavljaju na terenu, da se interveniralo odmah po uvođenju. Vjerojatno nezadovoljstvo ne bi bilo toliko. Mi govorimo o toplinskom sustavu, zapravo o toplinarstvu u Hrvatskoj kao grani koja treba i investicije i treba je razmatrati kao takvo. Često zapravo imamo osjećaj da se uzeli razdjelnici da bi se prikrilo zapravo stvarni problemi toplinarstva. Mm-hmm. Evo i prema ovoj usporedbi cijene toplana imamo ovdje i sa sobom. Naprimjer, to su usporedbe u Karlovcu, u Rijeci, u Slavonskom Brodu, u Vukovaru. Vidi se da postoje razlika, znači da neki toplinarski sustavi su puno skuplji. Namjerno nisam ovdje gdje je HEP toplinarstvo, LKM jedan sustav koji je puno veći. Vidi se da efikasnost sustava je negdje puno niža i to je odluka da gledamo, i lokalnih vlasti koje trebaju donijeti zapravo odluke da idu u investiciju. Te investicije mi trebamo i kao država osigurati i sredstva i pomoći, jer na kraju to su građani koji su krajnji korisnici. Ono što treba razmatrati da često su ti sustavi opterećeni velikim brojem zaposlenih ljudi koji su nepotrebni, neorganiziranošću i sve to skupa opterećuje. Znači, toplinarstvo ne može postati dio neke šire tvrtke koja se bavi raznim stvarima, ona jednostavno treba biti jedna izdvojena jedinica i služiti da osigurava maksimalno nisku cijenu toplinske energije i ako i ne ostvaruje profit, znači ako je na nuli, mislim da je ispunilo svoju svrhu. Mm-hmm. Gospodine Vuk, kako planirate pristupiti ovim problemima na koje se ljudi žale? Pa evo, ovo što je gospođa rekla, mi zaista kao toplinarska tvrtka koja je definitivno okrenuta potrošačima i radi njih i postojimo, pokušavamo na sve načine dati potrošačima što više odgovora na njihova pitanja. Konkretno sve što se tiče razdjelnika, mi smo uz račune HEP toplinarstva obavještavamo naše potrošače o svim promjenama na
internet stranici HEP Toplinarstva može se naći standardni jedan primjerak upitnika sa pitanjima i odgovorima da bi što više tih pitanja koja se stalno ponavljaju mogli našim potrošačima priuštiti. Imamo call center koji je naravno otvoren za naše potrošače i na koje oni mogu dobiti onda i usmenim putem odgovore na svoja pitanja, oni koji možda nisu još danas vični internetu i tim vrstima obavještavanja i izvještavanja. Jedino što je možda problem i što je možda i opravdano je da uvijek kad dođu računi, onda vam sljedećih 3 dana je pritisak potrošača koji svi žele odmah i neizostavno i bez odgađanja odgovor na svoje pitanje toliko veliki i onda u principu pojedine, a posebno se tu govori o call centru i po telefonskim pozivima, dolazi do zagušenja i možda ljudi onda ne mogu na vrijeme dobiti svoj odgovor. Gospodine Kuzman, u jednom članku pročitala sam kako ste rekli da vaša tvrtka od 25 do 35% ušteda je zajamčeno kada vi ugrađujete te uređaje. Je li onda, ovisi to onda i o ugradnji samih razdjelnika, odnosno o načinu te ugradnje? Pa nije to samo kod nas. 25 do 35% to je neki prosjek i ovo što je i HEP dobio rezultate i tako dalje. I ova radna skupina koja je se oformila, znači svima je to otprilike isto, ali da razlike postoje, postoje. I to ne samo kod nas, nego svi koji to rade temeljito. Znači tu ima više segmenata koje moraju biti ugrađeni, a da bi sistem dobro funkcionirao. Spomenuo sam ove termostatske ventile, radijatorske termostatske ventile, znači to je unapređenje sistema grijanja. Da možete kontrolirati svoju temperaturu u svojem stanu, da ne morate otvarati prozore zato jer vam je prevruće. Druga stvar je balansiranje tog sustava. Znači, to je hidrauličko izbalansiranje cjevovoda. To se isto radi. Čak i Fond za zaštitu okoliša je imao 2 tarife za subvenciju. Da li radite sistem samo razdjelnik i termostatski ventil ili radite razdjelnik, termostatski ventil i balansiranje. Znači 2 tarife su bile subvencije vraćanja novaca. I još jedno je bitno ugradnja frekventne pumpe. To je neki zovu pametna pumpa, neki frekventna pumpa. Uglavnom, to je pumpa sa promijenjenim brojem okretaja koja koristi i koja se vraća financijski kroz manju potrošnju struje od 2 do 3 godine. Znači, ona je stvarno brzo se isplati i poželjna je u sistemu. I kad se sve ti segmenti objedine, u pravilu sve zgrade koje smo mi radili je između 25 i 35%, ovisno o vrsti ljudi u samoj zgradi, o stolariji, kakvu ta kuća ima, koliko je stara ta kuća i tako dalje, ali otprilike može se reći da ispod 25% nema ni jedne zgrade. Evo, ministre, samo kratko za kraj, u predizbornom smo razdoblju. Što se planira dalje po ovom pitanju, ukoliko ostanete ministar ili ako dođe neko drugi, što mu ostavljate, kako bi se reklo, u nasljeđe po pitanju ove priče, što se planira učiniti? Znači, ovako, u mom mandatu bit će promijenjen pravilnik, bit će spreman za ogrjevnu sezonu. Ja se isto nadam da ćemo moći da ga imamo u tome vremenu koje će do formiranja vlade, jer vjerojatno tek negdje možemo očekivati novu vladu da bi bila sredinom 10. mjeseca, da ćemo moći i prijedloge za izmjene zakona o toplinarstvu koji će ostati kao prijedlog ministru koji će biti u budućoj vladi nadležan za taj sektor, da ga on razmotri i kao tako. Prema tome, stvarno treba iz radne skupine dati prijedloge, ako treba je čak i alternative, pa da ostanu onda ministru koji će zakon moći mijenjati, jer nažalost, evo ja kao tehnički ministar ne mogu ga predložiti, imamo sabor koji ga može da ga raspraviti i kao tako ga usvojiti. U redu, evo, s velikim interesom ćemo pratiti daljnji razvoj ove priče. Puno vam hvala na sudjelovanju u emisiji. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Pratite nas i dalje idući tjedan. Sada ostanite uz program Zeran televizije. Lijep pozdrav i doviđenja.